Prije svega pozdrav svima, pozdrav dobra dana, pozdravljam sve, posebno naravno autora knjige. Evo, doktor naš Dominan lijepo je rekao koje bogatstvo u sebi nosi ova knjiga. Spomenuo je Dominan da sam ovdje predstavio doista stotine knjiga, ali vjerujte mi, sve što sam predstavljao, proštao bi za jedan dan, dva, tri, idemo naprijed. Ova je knjiga toliko slojevita da je nisam mogao pročitati za jedan, dva i tri dana, trebalo je malo duže. A iznijet je ovdje nije moguće, već je da nisam to naglasio. Toliko ima detalja, toliko ima slojeva, toliko ima suodnosa. Prije svega, naslov je zanimljiv. Kada malo proučimo mi koji se malo više, oprostite, bavimo s knjigama, sa takozvanom filologijom, naukom o riječima, značenima, koje su riječi izišle iz srca i duše moga ili bolje reći našega naroda, jer Ivan koji piše knjigu, ne piše to Ivan, to pišu stoljeća hrvatske duše koja živi ovdje u Dobranu. Život je išao kako je išao. Ovaj naslov ne nosi nikakvu posebnu temu, nego upućuje na realnosti, na stvarnosti koje je Ivan utkao u taj život, odnosno pišući svoj životopis, toliko ga je raširio da tako reći, govoreći o sebi, govori o hrvatskoj tragediji 40. godina, a to se na svoj način nastavio dalje, ali on izlazeći iz svoje zemlje, tad ćemo se malo dvije riječi reći, već je Domino neke stvari naglasio, izlazeći, bježeći iz svoje zemlje, prelazi na druga područja, ali opet povezuje našu svijest i povijest, tako da ovaj životopis Ivanova života jest povijesnica našeg naroda kroz zadnjih 70 godina. Povijesnica koja, polazeći sa ovih narodnih terena, evo, malo slika kako se zagosivalo polje, pa onda što je baka, majka imala u skrini, dakle ti, ajmo reći, naši duboki narodni običaj, pa onda djetina sjećana na tragediju, na ubojstva, na razbojstva, na najgore nevode. Ali u krizi kao temeljna platforma dvije su osnovne, recimo tako, činjenice koje Ivan u sebi nosi. To je snaga vjere. Snaga vjere, ljudi moji, neobična snaga vjere koja je zapravo čuvala povijest našu kroz 1500 godina od kad smo kršćani 1300-1400 godina. I druga snaga, ljubav prema svojoj zemlji, prema svom narodu, prema svojoj kulturi, prema svom životu. Siromašnu, skromnu, nevoljnu, ali svome, svome. I u tom smislu, možemo slobodno reći, iz svih ovih prilika i neprilika, da pače tragedija i nevolja, izvire ponos hrvatskog čovjeka. Ponos i u nevolji, i u porazu, i u pobjedi, i u uspjehu, i neuspjehu, u vlastitim poduzećima, u vlastitom biznisu, kako oni govore, u Australiji, u Kanadi, u svim problemima kroz kojim je prošao. Poseban su odnos jest odnos života prvih 18 godina Ivana u našoj zemlji. Ovdje, što je već Dominan pročitao kroz dvije sličice, događanja
upravo u dobre vremena. Žalostna vremena, rekoh, umorstvo, ubijanje, nesreće, vodi, neću puno o tome govoriti, ali o tim tragedijama to dijete, naravno ima sad od svojih 77-8 godina, ali to dijete nosi uspomene iz tih davnih vremena, iz tih prilika i neprilika. S obzirom na knjigu, možda, ali nigdje gdje mi je ja predstavljao ili bilo neko drugi, neće moći predstaviti cijelu knjigu, jer ona je puna pojedinosti, ali te spise detalji i te pojedinosti spliču u to zajedničko područje ljubavi prema vjeri, ljubavi prema domovini, snazi da se optimizam zadrži, da se naprijed ide, da se izgrađuje i potvrđuje. Naravno, kad se pojavila, jasno, misao da će Hrvatska doći do svoje demokracije i slobode, dolazimo do nevolja, naravno, do domovinskog rata, ali ima, kao i svi naši drugi pomoći. Mogao bi puno govoriti, ali evo, i ja ću zahvaliti Ivanu i zahvaliti svima vama. Knjiga ima toliko detalja da doista je takova, da je jača nego ijedan dio povijesnice naše koji opisuje ovih 70 godina. A knjiga u sebi nosi i svih 70 godina i sve detalje. Čestitke i sretno! Knjiga je napisana još ljepše, još je to nije čitati. Danas je o dan Hrvatske slobode, pobjede, dan naših branitelja, dan našeg slavlja o dostojanstvu slobode. Danas je Hrvatska članica Europske unije, slobodno idemo neprivatni osobna karta, muških skrajeva na kraj svijeta, recimo tako, prilike, sve ono što nas zanima. Ali ovo vrijeme 58. godine mora se stati tu, nisi koga dobili putovnicu za otić negdje. Se pitamo zašto su ljudi bježali. Bile su takva vremena koje mladi danas ne mogu nikako i ne možda predstaviti šta to znači da ne smiješ otići, da ti ne da politika otići. Ja vas sve pozdravljam i zahvaljujem na pozivu, organizatoru i autoru. U nadi evo da ću vam barem i ja uspjeti jedan dio onih tema koje su meni posebno zanimljive u ovoj knjizi prenijeti. Zahvaljujem Ivane što si za razliku od mnogih naših ljudi koji su slične na svoj način neko i teže sudbine prolazili i lošije završili, da si kao čovjek u ovo vrijeme odlučio to zapisati. Jer ono što ne zapišemo, to ode. To bi možda ostalo u svojoj obitelji, to bi možda ostalo u tvojoj djeci, ali u konačnici nitko više to, taj izvor i tih tvojih iskustava i emocija ne bi mogao tako dobro opisati. Pa ti zahvaljujem što si to učinio iz više razloga, a evo, na najviše ono što želim istaknuti jest da nama koji se bavimo ovim temama i uopće koji se bavimo arhivskim materijalom, ovo je itekako dragocjeno. Jer zaista ovo sve je neslužbena povijest. Ovo sve su memoari, ali memoari koji kad ih usporedite sa arhivskim dokumentima vidite da se dobro poklapaju. Ako su već naši stari rekli nema predaje, nema cijene, pa i po cijenu da moram bježati u drugu zemlju i bez znanja jezika i bez ikoga, e pa nemojmo da to što se nekad dogodilo bude uzaludno. Kao što nemojmo dozvoliti da cijena krvi naših branitelja ostane bez zahvalnosti. Jer ovo danas nije samo dan pobjede, ovo je i dan zahvalnosti. Za žrtvu koju su ti ljudi podnijeli u domovinskom ratu, a ovo što nalazimo u knjizi ima jednu dužu genezu. Kako bi se evo osvrnuo
na jedan vama dobro poznati događaj kojega Ivan opisuje u knjizi, a to je zločin na Podima i Markovića Jana. Neću o njoj sada širiti priču, ali vi dobro znate o čemu je riječ. Bogu hvala, 90. godina ta jama je iskopana. Isušene su ti ljudi, evo, zahvaljujući i Don Ivanu, zahvaljujući i vašem župniku, napravili ste jedan veliki čin. Ti ljudi više nisu u jami, znaju se za mjesto ukopa, zna se njihovo ime, znaju se ubojice, a evo, mi kao znanstvenici smo dali svoj doprinos, pa da ne bude kako riječi lete po zraku, pa ko što uhvati, pa tumači onako kako hoće. Pa je Ivan Kozlica, evo, uz moju pomoć izdali smo knjigu i tom knjigom smo željeli reći o kakvom zločinačkom sustavu, komunističkoj partiji, koja je kroz partizanski pokret napravila i najavila preko tog pokolja da nas čeka vlada. Međutim, ja se sad prebacujem na jedno drugo razdoblje našeg života, našeg Ivana, a to je vijek preko granice, put u nepoznato. Sa vjerom i nadom da ćemo biti bolji. I on opisuje to putovanje, opisuje tu neizvjesnost i na kraju dolazi u logu, u Trstu, u Alta Muri i Aversi. Ja ću vam ovdje reći, evo, da u ovom trenutku radimo na projektu istraživanja dokumentacije vezane ne samo uz ta tri logora. Možda niste znali da je u Italiji bilo preko 30 logora u kojem su bili uglavnom Hrvati. Evo, iz ovoga života, tog logoru, Ivan spominje još jednu osobu, odnosno između ostalog, jednu važnu osobu, a to je Krunoslav Draganović. Krunoslav Draganović koji je stigao u Italiju 1943. godine. Ostao je sve do 1967. godine u Italiji i u Austriji. Zahvaljujući njemu, zahvaljujući Vatikanskoj jednoj instituciji, zahvaljujući Hrvatskom crvenom križu za vrijeme NDH i kasnije bratovštini svetovjeronima, svi ovi ljudi su dobili kakav takav dom i spašeni su od jednog zla, komunističkog zla, na ovaj i onaj način. A ne zaboravite, upravo taj Krunoslav Draganović je zbog tog posla bio u samom vrhu na popisu, na listi komunista za odstrijel. I koliko su oko njega ispleli laži, neistina, to evo tek sada otkrivamo. Prije nekoliko godina sam u Sarajevu objavio jedan zbornik radova. Samo sa knjigama i ovakvim svjedočanstvima možemo pričati istinu, jer ja sam duboko uvjeren, nitko od nas, pa evo ni ja koji se time bavim, nisam ni izdaleka bio svjestan koliko je zločinački to sustav bio i koliko je bio umrežen i koliko su bili prisutni i na ovim našim prostorima. Ali ne zaboravite, još veliki posao nas čeka. I nas, stručnjake, koji radimo po arhivima, i ljude koji su prošli ta životna iskustva koje ih zapisuju kao što je Ivan zapisao, i vi, svako od vas ovdje, ima neku svoju priču. Pa zapišite. Neka ostane zabilježena da buduće generacije ne bi rekli naš otac nas je izdao. Naš otac nije bio dosljedan vrijednostima. Mi naše vrijednosti znamo. Stoga, Ivane, hvala ti i tebi i tvojoj obitelji, hvala organizatorima, hvala vama na strpljenju i pažnji i neka vas sve Bog blagoslovi. Izgradnje grobnice i svakogodišnje komemoracije 126 žrtava Markovića jame. Ali ovo spominjem zato što da Ivan Dolovo često spominje u svojoj knjizi koji mi je bio pomoć u najtežim trenucima života i savjetom na druge načine kao prijatelj i kao brat.
Evo mi profesori tu govorimo više manje ovako profesionalno, što pročitamo, što vidimo, nastojimo ipak reći što toplije, premda ipak smo mi naučili nekako govoriti knjiški, profesorski, stručno. I zato mi je drago da se iz obitelji javljaju na srce, jer hoće nešto s licu reći, to nismo dogovarali. A evo Danica, moja kolegica iz prvog razreda osnovne škole 62. Nečakinja Ivanova iz Lomnice. Dakle, njegov život je stvarno išao kako je išao, ali on je bio taj koji je bio izvrstan formirat na tom putu i nedača i radosti i tuga i ona zapratila ga uvijek njegova mira. Samo zatajna, strpljiva mira koja je prigrbila sve njegovo kao svoje. A mi, jako ne bih, evo ima nas ovdje petoro, moja tri brata i sestra, nekako uzimamo sebi za pravo da više nego drugima oni budu baš naši. Jer uvijek su bili uz nas, uvijek nas razumjeli, uvijek nam pomagali. I sad kad smo već odrasli, pomalo već stariji ljudi, sa sjedinama i kad imamo unuke, znamo da uvijek možemo računati na naše tri. Daleko od dobranja, Ivan je stalno mislio na ono što je ovdje ostavio. Na roditelje, sestre, braću, njive, pojate, klanci, plaćine, gajete, lazbore, ambarine, končić, vinograde, čatrine. Najveće u domovini kako je rečeno, ako je volio, onako kako majka voli dijete, pa ne da se drugi vide mane, niti da nešto loše o njim govori. Volio ju je bezuvjetno, sanjao je ljepšu nego je bila i bolju nego što je postala. Ali pa, imamo naša lijepa. Ej,